Poštovani gledatelji, dobra večer. On je već treći put zaredom na popisu vodećih znanstvenih umova svijeta. Autor je dvaju magisterija i dvaju doktorata, te 450 znanstvenih radova. Citiran više od 50.000 puta. Za svoj znanstveni rad dobio je više od 20 nagrada. Taj nekadašnji zagrebački student danas je profesor na sveučilištu u Edinburgu i direktor tamošnjeg centra za globalno zdravlje. Savjetnik UNICEF-a, Svjetske zdravstvene organizacije, Svjetske banke i zaklade Billa i Melinda Gates. Usto međunarodni je član Kineske akademije znanosti i redoviti član prestižnog kraljevskog društva Britanske akademije znanosti u Edinburgu. Veliko mi je zadovoljstvo u studiju pozdraviti akademika, profesora doktora Igora Rudana. Dobro večer, dobrodošli. Poštovanje, gospođo Tončica. Evo, profesore Rudan, što za vas kao znanstvenika znači biti u svom filmu? Pa kad ste me pozvali u ovu emisiju, jako me je razveselio taj naslov. Kad puno putujete svijetom, a ja svojim poslom sam jako puno putovao i srećete neopisive količine ljudi, doslovce na tisuće taksista, recepcionera, kolega, svećenika, ljudi kojima treba neka pomoć i tako. Znači, vi vidite da gdje god sletite na kugli zemaljskoj, da su ljudi u nekom svom vlastitom filmu. I zanimljivo je, onda shvatite, dobijete jedan uvid da nitko zapravo ništa i nema osim taj svoj vlastiti film. A početka mu se zapravo ne sjećate dovoljno dobro, kraj mu ne možete znati, a na vama je da mu napišete scenarij iz dana u dan. I sad zanimljivo je kako nitko zapravo ne zna što bi trebao raditi, kako ljudi gledaju druge, tako dobijaju ideje, pa onda neki ljudi ulažu u scenografiju, kupuju kuće, kupuju aute, neki ljudi kupuju robu, to je ulaganje u kostimografiju na neki način, jeli, neki ulažu u akciju, putuju svijetom, neki se stalno svade s drugim ljudima, pa to je, ulažu u dramu, jeli. Ali ja mislim da ne smije se nikad ispustiti iz vida priče, jer u svakom filmu je ipak najvažnije da priča ostane nekako zanimljiva. I čovjek može izabrati želi li u svom filmu biti glavni glumac, želi li sam donositi odluke, preuzimati odgovornosti ili želi biti sporedni i dopustiti drugima da mu na neki način određuju što će se događati. Međutim, ono što sam doista dobio uvid putujući i vidjeći sve te priče je da smo mi svi na neki način neki vlastiti eksperiment u prostoru i vremenu i vrijednost informacija svakog našeg života je jednaka. I zapravo bilo jako tužno pomisliti da itko ikad pomisli da je njegov život manje važan ili zanimljiv od nečijeg drugog, ali još tužnije da neko pomisli da je njegov život više važan od nečijeg tuđeg. Sve su te priče jednako zanimljive. Svaka ima svoju dinamiku, svoje uspone, svoje padove i na koncu konca neku svoju vlastitu vrijednost. Jako lijepo ovako elaboriranje tog pogleda zaista. Međutim, evo, naravno, neke su priče nešto zanimljivije široj javnosti, pa imaju neku javnu vrijednost. U svakom slučaju, vaš znanstveni rad je nešto što zaista impresionira. Praktički ste trenutno možda najuspješniji hrvatski znanstvenik po broju citata i takvim stvarima. Recimo da je to nekako mjerilo. Teško je to uspoređivati. Jako bojao bih se preuzeti takvu titulu. Ima jako, jako puno dobrih naših znanstvenika. Bolje dobro, u svakom slučaju komplimenti na svim vašim dosezima. Međutim, što je tajna vašeg uspjeha u znanosti? To vam postane jasno tek gledajući unazad. Znate kako je Kierkegaard rekao da je problem sa životom što ga morate živjeti unaprijed, a razumijete ga tek gledajući unazad. Tako vam je i u znanosti. Možete procijeniti što ste napravili tek gledajući unatrag, a nikad ne znate što će biti dalje naprijed. Znači, ja mislim da ono što je meni puno pomoglo gledajući sada unatrag je što sam oduvijek jako puno čitao. Rano sam naučio čitati i sve me zanimalo. I jako, jako puno sam čitao i znate, sa čitanjem vam je kao i sa otkrivanjem nekog novog grada. Znači, prvo otkrijete kuću u kojoj živite, pa onda ulicu, pa vam se to slegne, pa onda cijeli kvart, pa onda cijeli grad, pa onda otputujete u drugo, pa cijelu državu. Tako vam je i sa znanjem. Znate, što više čitate, treba vam vremena da mozak to procesuira, da se to slegne. Ali kad nakupite jako puno znanja i kad onda shvatite gdje to znanje jest danas, kad dođete do samoga ruba, onda na neki način možete dobro razumjeti što u tom znanju
koja se stalno mijenja i pregrađuje, jer znanje nije konstantno, ono se stalno mijenja. Što je u tom znanju sigurno, čvrsto, a što je manje čvrsto? I što su zapravo glavna pitanja? Onda vi shvatite da treba proizvoditi stalno nove informacije i da one imaju različitu vrijednost. Nije svaka informacija jednako vrijedna. Ako uspijete u znanosti steći taj instinkt za vrijednost te informacije koju biste mogli proizvesti i onda dizajnirati lijepo istraživanje da vam da vrlo vrijedne informacije koje će doista razjasniti neka otvorena pitanja, onda ste u ogromnoj, ogromnoj prednosti pred drugima. Ja vjerujem da moja najveća prednost nije nikakvo posebno svojstvo. Vidio sam ja puno od sebe boljih ljudi u raznim stvarima. Međutim, ja zbilja razumijem što je negdje vrijedna informacija koja će nam otvoriti neke nove mogućnosti i pitanja i kako je proizvesti, a što nije. Na neki način bitno od nebitnog. Tako je. Znači, razlikovat bitno od nebitnog i što je vrijedna nova informacija koja će promijeniti nešto, a što zapravo nije. Znači, tu bih rekao da je možda moja najveća neka prednost u znanosti. Evo, činjenica je da vas je Web of Science, najuglednija svjetska baza znanstvene literature, već treći put uvrstila među vodeće znanstvene umove svijeta po temeljem citiranosti vašeg znanstvenog rada. Što to znači? Na koji način se vaš znanstveni rad reflektira među ostale znanstvenike? E, vidite, u znanosti je jako teško reći tko je bolji ili loši. Ja ne bih uopće se usudio raditi takve usporedbe. Međutim, ono što mi volimo kao znanstvenici je da nas drugi znanstvenici čitaju i ne samo da nas čitaju, nego da onda koriste naše rezultate u svojim daljnjim radovima. I to je jedini nekakav način na koji može se nekako evaluirati naš utjecaj na svijet znanosti. I kao što je svakom književniku vjerojatno drago da ga ljudi čitaju, tako je svakom znanstveniku važno da bude citiran. Ova lista je jedna svjetski priznata vrijedna lista možda cijenjenijeg indeksa svih tih znanstvenih radova, gdje se gleda 10 godina nečijega produktivnosti i onda se zatim gleda citiranost od tih zadnjih 10 godina. Ja doista ne znam nijednog znanstvenika koji ne bi volio vjerojatno se na toj listi naći. Ali i tu treba biti oprezan i pošten i reći da danas znanost se jako promijenila u odnosu na 20. stoljeće i da ljudi koji uspijevaju napraviti velike suradnje kako bi od neke velike probleme rješavali, ti ljudi su u velikoj prednosti nad ljudima vrijednim znanstvenicima koji su također potrebni, ali koji rade sami i u svojem laboratoriju na nekom vrlo uskom specifičnom problemu. Takva znanost je isto važna, ali nažalost teže je izbiti na ovakvu listu nego ako ste se udružili sa jako puno dobrih ljudi i radite na nekim vrlo velikim projektima. Vaša životna priča i znanstvena je vrlo interesantna. Vi ste zagrebački student, to smo čuli u uvodu. I relativno ste kasno otišli u inozemstvo, koliko sam shvatila. I bili ste na nekoliko adresa, u Edinburgu ste, na tamošnjem sveučilištu. Zanimljiva je priča kako ste zapravo se prvo bavili temama genetike i onda ste na neki način razumjeli da je to dosta usko i specijalizirano područje, a imali ste drugu vrstu aspiracije. Da, ja sam u svojoj karijeri napravio jedan ogroman zaokret. Znate, ja sam diplomirao tamo 95. kad je rat završio medicinu ovdje u Zagrebu. I napravio sam ovdje u Zagrebu i magistarski rad i doktorsku disertaciju i želio sam pokrenuti znanstveni projekt u Hrvatskoj i doista sam to i uspio. Želio sam da bude iz genetike jer je to nekako bilo doba genetike, humanog genoma. Razmišljao sam kako uopće biti konkurentan u jednoj posljeratnoj Hrvatskoj u nečemu tako zanimljivom. Pa smo napravili jedan krasan resurs na hrvatskim otocima gdje smo postali zanimljivi cijelom svijetu jer se na tom resursu moglo jasnije vidjeti povezanosti između gena i bolesti. I zahvaljujući tome smo se uspjeli povezati sa velikim brojem sličnih skupina u svijetu i ostalo se, evo, znade. Taj projekt traje već sada 20 godina, donio nam je preko 250 znanstvenih radova. Mnoge smo gene povezali sa mnogim bolestima i biomedicinskim funkcijama. I istraživali ste praktički gene otočana. Koliko je otoka bilo? Uključeno 10.000 i jedna osoba, je li tako, je na neki način istraživana. I vi ste povezivali tu gensku sliku na otocima sa bolestima koje su nasljedne na tim otocima. Tako je. Sve su bolesti u nekoj mjeri tamo nasljedne, ali isto tako i posljedica okoliša. Ali ti otočani su bili divan resurs zato što svi imaju vrlo ujednačen stil i način života dan danas. Imamo rodoslovlja za njih, 6-7 generacija jako lijepo očuvanih. I općenito zbog puno stvari oni su
bili jedan silno atraktivan resurs gdje se jasno mogla vidjeti povezanost između gena i bolesti. I to nam je omogućilo da namaknemo znatna sredstva i udružimo se s najboljim grupama u svijetu. I taj projekt je bio divno jedno iskustvo. Preko 100 ljudi je bilo uključeno u njega iz Hrvatske. Preko 50 mladih znanstvenika hrvatskih je otišlo gore u Edinburgh se educirati. Znači, jako puno smo imali od te suradnje. Preko 30 milijuna eura vjerujem da smo namaknuli tokom 20 godina za ta istraživanja. Međutim, ono što je meni postalo jasno relativno brzo jest da smo samo zagrebali još jedan komplicirani sloj u podlozi ljudskih bolesti i da neće ti geni riješiti problem, da nažalost, koliko god je vrijedno to znanje kojeg smo proizvodili, da neće to znanje u nekakvih sljedećih 2 do 3 možda desetljeća, da neće riješiti bolesti. I to je meni bilo zapravo neprihvatljivo, jer ja sam krenuo u medicinu i u posebno javno zdravstvo želeći napraviti promjenu u svom radnom vijeku nekakvu. I tu sam ja napravio onda jedan zbilja neuobičajen korak za nekoga kome je relativno dobro krenulo u znanosti i u genetici. Nisam nikad više drugo ništa morao do penzije raditi. Ovaj projekt će trajati svima koji su i dalje uključeni u njega sigurno do penzije, pa vjerojatno i dalje. Ali ja sam htio napraviti neku promjenu i onda sam zapravo preselio u Edinburgh, s kojima smo surađivali već u genetici, kako bih se od tamo počeo baviti nečim potpuno dijametralno suprotnim. Znači, genetika je trebala riješiti probleme bolesti bogatih, starih ljudi u bogatim zemljama. Ja sam želio početi rješavati probleme siromašnih ljudi, majke i djece u siromašnim zemljama. Znači, potpuno drugi kraj spektra. Jer mi je postalo jasno da je izlišno očekivati da ćemo napraviti velike prodore u sljedećih 20-30 godina u problemima starih ljudi u bogatim zemljama, a da pritom imamo ogromne probleme još dan danas u zemljama u razvoju. I da 11 milijuna recimo djece umire. Pa 11 milijuna djece godišnje da umire, to mi je bilo izuzetno čudno u 21. stoljeću. I tu se zapravo onda odmotala jedna sasvim druga priča koja je počela negdje 2004. godine i od tada sam ja zapravo skoro cijelo vrijeme u Edinburgu. To ćemo malo kasnije ponovo se prisjetiti svakog od tih detalja. Predlažem da sad pogledamo prilog o vašem znanstvenom i životnom putu koji je priredila kolegica Danijela Stanojević. Doktor znanosti Igor Rudan, profesor je međunarodnog zdravstva i molekularne medicine na sveučilištu u Edinburgu. Ima 46 godina i jedan je od najmlađih britanskih akademika. Od prošle godine redoviti je član Kraljevskog društva u Edinburgu, što mu omogućuje druženje s nekim od najvećih umova današnjice. Ako bih morao nešto tako reći za profesora Rudana, definitivno da ga karakterizira jedna spektakularna širina razmišljanja. Iz te širine uspijeva dovesti i povezati stvari koje neko drugi možda ne bi uopće primijetio. Autor je i suautor 450 znanstvenih radova i 7 knjiga. Za svoje projekte dobio je desetke milijuna eura. Citiran je više od 50.000 puta. Studij medicine u Zagrebu završio je 1995. a magistarski rad i doktorsku disertaciju iz područja javnog zdravstva obranio je na Zagrebačkom sveučilištu 1997. i 1998. Zatim je svoj drugi magistarski rad iz područja genetike izradio pri Europskoj školi za napredne studije sveučilišta u Paviji u Italiji, a svoj drugi doktorat na sveučilištu u Edinburgu. Kad djetetu govorite može biti sve što želiš u životu, on je uspio to zadržati, bez obzira što više nije dijete, još uvijek mislim da ima toliki kapacitet da može stvarno postati gotovo bilo što poželi. U Hrvatskoj je pokrenuo jedan od najvećih znanstvenih projekata na ovim prostorima, Hrvatsku biobanku, 10.001 dalmatinac. Radi se o projektu koji pokušava razumjeti mehanizme na kojima nastaju bolesti, isto tako mehanizme kojima održavamo naše zdravlje, i to primarno oslanjajući se na genetiku. Projekt se najviše provodi na otocima, na kojima smo vidjeli da je puno zanimljiviji okoliš i puno zanimljivija genetska struktura populacije, što nam omogućuje da bolje pronađemo ono što nas upravo zanima. A 2013. zbog svojeg rada na smanjenju smrtnosti djece u Kini, primljen je među međunarodne članove Kineske akademije znanosti. Njegova je obitelj podrijetlom s otoka Hvara, oženjen je i ima 2 djece. Da je ostao u Hrvatskoj, kaže da bi se ljeti bavio turizmom, a zimi pisao romane. Profesore Rudan,
Dakle, vaša briga i vaša trenutna posvećenost je briga o smanjenju smrtnosti djece i majki u zemljama trećeg svijeta i to su zapravo oni dometi koji su vas doveli u fokus i Britanske akademije znanosti. Je li moguće i na koji način su kroz vaše inicijative i projekte smanjena smrtnost djece u svijetu sa 12 na 6 miliona godišnje praktički u 10 godina? Kako je to išlo? Pa zanimljivo je ovo stoljeće se razvilo u smislu biomedicine. Sve je počelo sa humanim genomom i ljudi su mislili kako će genetika odjednom početi rješavati razne bolesti. Međutim, sad smo već 17 godina u tom stoljeću, ali rekao bih da jedna od najvećih napredaka koje smo vidjeli u ovom stoljeću je dogodio se negdje sasvim na drugom kraju svijeta među siromašnim ljudima i to je zapravo reduciranje smrtnosti djece u svijetu za više od 50% i smrtnosti majki za 40, rodilja znači za 45%. Kako vam je to došlo u fokus i što ste praktički uočili i na koji način ste to rješavali? Kad sam bio relativno razočaran svim tim genetikom i shvatio da tu neće se moći brzo i lako ništa riješiti, počeo sam se pitati, a dobro, što su to današnji izazovi u svijetu? I Ujedinjeni narodi su definirali 2000. godine takozvane milenijske razvojne ciljeve. Znači 8 ciljeva o kojima su se uspjele dogovoriti baš sve zemlje svijeta. I jedan od tih ciljeva je bilo smanjiti smrtnost djece u svijetu. I to me zaintrigiralo, jer mislio sam da je to zbilja od svega što se događa na svijetu baš nešto najgore i da se valjda nešto može napraviti. I onda ono što me je zapanjilo jest, pazite, vi kad imate neki problem, morate mu znati uzrok. Ako znate uzrok, onda ga možete i riješiti. Ono što me zapanjilo je da zapravo nitko sa sigurnošću nije znao uzrok. Ta djeca umiru u vrlo teškim uvjetima, u džunglama, u pustinjama, u favelama raznih gradova. Ne zna se, dakle, za mnoge se ne zna ni da su umrla, a kamoli od čega? Ne radi se obdukcije, ne radi se njima. Dakle, vrlo je teško znati što ih ubija. I svjetska zajednica je mislila da su to tuberkuloza, malarija i AIDS, napravila jedan veliki globalni fond od mnogih milijardi dolara. Međutim, nisu viđeni nikakvi rezultati. To su bile bolesti koje bi se po bolnicama viđale u starijih ljudi, ali kod djece je očito bilo nešto drugo u pitanju. I onda prvi korak moj je bio pridružiti se jednoj radnoj skupini Svjetske zdravstvene organizacije i UNICEF-a, koja se zvala Child Health Epidemiology Reference Group, kao zapravo dobrovoljac u tom trenutku, kako bih pomogao razlučiti, razumjeti koji su zapravo uzroci, da krenemo od nečega. I znate što smo mi radili? Mi smo morali raditi pravu arheologiju globalne znanstvene literature medicinske. Morali smo tražiti rijetke primjere gdje bi neki liječnik proveo u nekom selu u Africi ili Indiji ili Južnoj Americi 3-4 godine živjeći i prateći tokom 3-5 godina smrti djece i dokumentirajući svaku smrt. I uspjeli smo u 40 godina i desetaka tisuća radova koje smo proučili, pronaći samo 200 takvih rijetkih radova i od njih smo uspjeli sklepati nekako globalnu sliku. Zamislite, znači kakvu je vrijednost. I od čega su ta djeca najviše umirala? I onda je došlo do jednog šoka, jer nešto što se smatralo da zapravo nije opasno, da je samo gnjavaža, ali da nije opasno, a to su upale pluća i proljevi, shvatilo se da 50% djece umire od upale pluća, proljeva ili čak još ako dodate sepsu novorođenčadi kao upalu pluća, da zapravo su to glavni uzroci smrti. Znači to je bilo prvo, proizvesti informaciju. Sad bili smo jako sretni, ja sam baš vodio za upale pluća, a dijelom i za proljeve napore da se definira veličina tih problema. I onda sam počeo pisati o tome kao lud, upale pluća i proljevi su važni. Međutim, to što smo mi to napisali, pa to je samo mrtvo slovo na papiru. Pa treba netko sad to pretočiti ovo. Znači, mislili smo da smo gotovi s našim rezultatom kad smo nakon 5 godina proučavanja te literature to konačno objavili svijetu u najvažnijem znanstvenom časopisu o medicini Lancet uz New England Journal of Medicine. Mislili smo sad će svi reagirati. Međutim, prolazili su tjedni. Dobro, lijepo. Opet ste vi morali na put. Rekli ste da ste od 2010. do 2015. živjeli poput trgovačkog putnika. Baš tako, jer sad je trebalo, onda smo vidjeli, čekaj.
sad treba onda reći što se može napraviti u vezi upala pručje proljeva. I onda smo počeli evaluirati sve radove koji su gledali što se može sa antibioticima postići, što sa onim oralnim vrećicama za rehidraciju protiv proljeva, što sa cijepima protiv pneumokoka, što sa cijepima protiv hemofilusa. Onda smo izdali nove radove gdje smo točno pokazali kako te intervencije bi mogli vrlo jeftino ili možda u nekim slučajima malo skuplje riješiti taj problem. I onda smo to objavili. Mislili smo sad je to to. Svi su rekli sjajno, a što sad? Ali znate, i sad došli smo, dobro, znači ovo su uzroci, ovo su rješenja, opet ništa. Sad je trebalo razmišljati kao netko ko bi mogao taj problem riješiti. A to su ministri zdravstva u tim zemljama u razvoju. Ti ministri sjede na određenom proračunu i oni, lijepo je njima znati, ali imaju oni jako, jako puno problema za rješavati. I imaju nekakav proračun, recimo 100 miliona eura ili dolara ili čega već. Njima ne treba reći da postoji uzrok i da postoji rješenje. Njima treba točno objasniti što napraviti sa tih 100 miliona dolara. I sad je treći ciklus krenuo gdje sam ja morao razviti metode koje su danas ušle u najširu primjenu. To je Chenery, to je Equist, to je Planet. Equist je UNICEF onda razvio u softver koji je svim svojim uredima proslijedio. To nije nešto što ćete vidjeti iz mog znanstvenog kurikuluma ili radova, ali to je nešto na čemu smo jako puno radili. U Firenci ima jedna krasna palača koja je Firenca poklonila UNICEF-u i to je njihov znanstveni centar. Tamo su razvili taj softver Equist. Chenery je bio za prioritiziranje znanstvenih istraživanja, Equist za prioritiziranje intervencija i još smo razvili Planet koji je za praćenje kako se ti programi, ako se implementiraju, kako dobro idu i da li negdje štekaju. Vi ste praktički bili inicijator i driver svega toga. Jesam zapravo. Mogu reći da naravno radio sam sa puno, radio sam sa jedno desetak ljudi u toj radnoj skupini, ali za mnoga rješenja sam ja tu bio driver jer sam shvatio da ništa od tih mojih rezultata neće naći na primjenu ako ja to sam ne zasučem rukave i jer nema nikog drugog jednostavno ko to dovoljno razumije. Dobro, znači nakon desetak godina, 15-ak, ta brojka sa smrtnosti sa 12 miliona na početku stoljeća, je li tako, djece, je sad smanjena na koliko? Na ispod sad već ili oko 6 miliona. 50%. Za 50%. Ali 6 miliona djece je praktički spašeno. Svake godine. Ali zapravo i više, zato jer broj djece je narastao od 2000 do 2017. Za barem još 30-40% u svijetu, a mi smo smanjili broj baš umrlih za 50%. Znači, za 2/3 smo onu standardiziranu stopu. To je za Nobelovu nagradu za zdravstvo. Zaista jedan doprinos, pa i za mir na kraju krajeva. Možda prije za mir. Medicinske Nobelove nagrade. Znate, u vrijeme Alfreda Nobela nagrade su bile, znanost nije bila razvijena na današnjem stupnju, tako da nema nekih nagrada koje se danas pojavljuju i trebale bi se dodjeljivati za klimatske promjene, za nanotehnologije, za neuroznanosti. Tako da se uvode neke dodatne nagrade. Danas nagrada Kavli je recimo jedna nešto slično Nobelove, samo za stvari koje nisu tada još bile. I sad gledajte, ono što je najvažniji dio mog posla bio je da sam shvatio da u samoj ideji je vrlo mali postotak uspjeha, ali onda u toj implementaciji je 90% uspjeha. Ja sam morao 7 godina neprekidno putovati i objašnjavati tim ministrima zdravstva u raznim zemljama kako se primjenjuju te metode. I to u najzaostalijim i najsiromašnijim zemljama svijeta. Je, koji ti ljudi nisu često baš imali puno ni razumijevanja za znanost niti za matematiku, ali trebalo je svakoga od njih malo po malo uvjeriti da je i za njih dobro i za njega osobno da napravi nešto. Dobro, tu su vam suport bile velike svjetske organizacije poput Svjetske zdravstvene organizacije, UNICEF-a, zaklade, bila i Melinda Gates? Apsolutno. Na kraju je to rezultat desetaka tisuća ljudi. Zaklada bila i Melinda Gates je jako puno investirala kasnije u utemeljenje dakle, jednog konzorcija koji se zove GAVI, Global Alliance for Vaccines and Immunization. Onda Svjetska zdravstvena unija. Svi su tu pomagali jer su vidjeli da se nešto dobro počelo događati. I kažem, nisam ja tu jedini bio. Deseci tisuća ljudi su na kraju bili uključeni u sve to da bi se to na kraju realiziralo. Dobro, ali vi ste inicijator i to je prepoznato. Dosta toga sam uspio, dosta inovacija sam ja uspio unijeti u taj proces. I onda kada je 2012. to već se vidjelo da pada
smrtnost djece u svijetu. Tada sam dobio jednu nagradu od britanske princeze Anne, Chancellor's Award. To je najviša u britanskom akademskom sustavu nagrada koju može dobiti kao znanstvenik. I 4 godine kasnije, 2016. sam primljen u Nacionalnu znanstvenu akademiju u Škotskoj. Znači, The Royal Society. Evo, mislim da imamo fotografije tih momenata. Inače, ovo je Jocelyn Bell Burnell. To je jedna jako lijepa priča. Ona je otkrila pulsare, ali je njen šef i njegov suradnik su joj oteli. Oni su dobili Nobelovu nagradu umjesto nje. I onda je Britanija joj, da bi joj na neki način kompenzirala, iskazala posebnu počast i imenovala joj je predsjednicom ovog edinburškog dijela Britanske akademije kraljevskog društva. A ovo je taj Chancellor's Award, to je 4 godine ranije. Znači, ovo je britanska princeza Anne, sestra princa Charlesa. Ovo je u Holyrood kraljevskoj palači u Edinburgu je bila dodjela te nagrade Chancellor's Award. Jel? To je najprestižnija britanska nagrada za znanost. U akademskoj zajednici Chancellor's Award je ono jedna od zbilja najprestižnijih. Odlično. Ovo je nešto što jako volim raditi. Britanija ima prekrasne privatne, ali i državne srednje škole, pune jako pametne djece iz cijeloga svijeta. I ja sam jako čest gost gdje populariziram onda znanost na zadnjoj godini srednje škole prije nego što moraju odlučiti gdje će studirati. Bilo bi lijepo da i u hrvatskim srednjim školama koje predavanje vas pozovu. Jesam. Bio sam u Sinju prošle godine. Znam, kad god imam prilike, znam otići i predavati. Ovo je u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Tu sam predsjedavao jednim od ovih skupova gdje smo određivali prioritete za investicije u intervencije i znanost. A da, ovo sam sa svojim sinom kod Mate Rimca. Sin mi je stažirao kod Mate u kompaniji. Imamo divnih ljudi u Hrvatskoj. Nenad Bakić, Mate Rimac, Damir Sabol, ovi Nanobit, Infobip. Mislim, to je budućnost hrvatske ekonomije i općenito države. Ja uvijek onda ono malo što stignem, volim podržati te ljude ovdje u Hrvatskoj, jer oni pokazuju put u 21. stoljeća. Međutim, koliko biste vi zapravo ovaj svoj izuzetan rad i zapravo zaista doprinos na razini čovječanstva mogli zapravo napraviti iz Hrvatske? Ima li Hrvatska infrastrukturu i da li biste vi bili prepoznati na tim svjetskim adresama da ste radili evo sa sveučilištem u Zagrebu? To je jako teško jedno i nezahvalno pitanje. Rekao bih da se puno toga danas već može, zahvaljujući internetu, i općenito su danas, pale su te predrasude prema tome da nešto iz Indije ne može biti dobro, da nešto iz Pakistana ne može biti dobro ili iz Hrvatske. Pa vidite, evo i Mate i Infobip. To su fenomenalni primjeri kako se iz Hrvatske mogu napraviti čuda. Znači, i u znanosti je pomalo tako. Ako imate internet, možete vi odasvud raditi dobre stvari. Znate li što je zapravo ono što bi bio najveći ograničavajući problem? U Hrvatskoj. U Hrvatskoj. U znanosti ste dobri koliko ste si s tim uspjeli izgraditi. Znači, vi tokom svoje znanstvene karijere za sobom morate stvarati jedan doslovce simfonijski orkestar. Vi morate svugdje gdje dođete naći nekog jako dobrog i razmisliti di bi vam mogao poslužiti. Jer danas sami ne možete u znanosti ništa. I taj orkestar, ako ga, ili nogometnu momčad još bolje, dakle, kao da gdje god dođete ste neki scout i odmah si nalazite desnog beka, nalazite si, ne znam, krilo. Pa ima li dovoljno ljudi u Hrvatskoj? Ima. U Hrvatskoj čega nema? Šta rekao, fali? Ono što me brine jest da ti ljudi ne bi htjeli ostati. Znači, u znanosti vi morate jako dugoročno razmišljati i morate graditi to jako dugi niz godina da biste malo po malo uhvatili konkurentnost. Jer to je toliko konkurentno područje u cijelom svijetu gdje se doista sa Singapurom takmičite, sa Kalifornijom, sa Njemačkom, sa Japanom, sa doslovce gdje god zamislite postoje ljudi koji se takmiče sa svojim timovima. I ako ne možete zadržati ljude dugoročno na istom mjestu, ako vam počnu svako 3 godine odlaziti negdje drugdje, onda morate strašno puno vremena trošiti da nalazite zamjenu, da ih ponovo educirate. Edinburgh je, hvala Bogu, dovoljno dobro mjesto i nitko mi nikad nije još otišao da ga ja sam nisam zamolio da otiđe. Znači, kažem da nije slučajno da ljudi vidim da odlaze na Oxford ili Harvard iz Edinburgha, onda bih i ja vjerojatno morao ići na Oxford i Harvard i tamo to graditi. Međutim, srećom, Edinburgh je među prvih 20-25 sveučilišta na svijetu i dovoljno je dobar. Bojim se da u Hrvatskoj, kad bi netko shvatio da počinje biti dobar, da počinje nagomilavati radove, da bi vremenom ljudi
da bi ih intrigiralo jednostavno, to je ljudski. Pa evo i vas je intrigiralo. Odu. Ha, je zapravo, da. Teško da biste vi spasili svijet na taj način na koji jeste, ipak ste zaista napravili jednu razliku da ste ostali u Hrvatskoj. To je meni teško vjerovati. Bojim se da, nažalost, je to točno. Jer znate, ja ne bih otišao da nisam osjetio da moram. Znači, ja sam jako dugo zapravo u odnosu na mnoge naše znanstvenike u inozemstvu. Ja sam ostao do 30. godine, pa čak i do 32. bih rekao. Mnogi naši znanstvenici koji su sad uspjeli i uspješni su u inozemstvu su otišli nakon 25. ili nakon doktorata ili čak odmah nakon diplome. Često nakon doktorata. Ja sam čak još 10 godina zapravo radio. Dali ste šansu Hrvatskoj malo, međutim ste vidjeli da taj iskorak koji vi želite nije taj koji ćete napraviti odavde. Teško bi bilo ovo u međunarodnom zdravstvu. Pazite, ovo u genetici i dan danas smo mi još na najvišoj mogućoj svjetskoj razini. Znači, govorimo o tome da smo se udružili sa najboljim grupama u svijetu. Znači, ne govorimo o evropskoj razini ili dobroj svjetskoj. Govorim baš o najvišoj svjetskoj razini gdje smo se zahvaljujući grupiranju s drugim ljudima zadržali i još dan danas taj projekt zahvaljujući fenomenalnom Ozrenu Polašu koji čuda radi, njemu sam sve ostavio i on je doista to radi bolje nego što sam ja to radio. Taj projekt još dan danas, vidite, funkcionira i donosi nam svake godine 10 radova u Nature časopisima. Taj dio znači uspijeva i dalje, ali zahvaljujući ogromnoj podršci i suradnji sa svijetom, ali ovo u međunarodnom zdravstvu mislim da imate pravo da tu ne bi mogao. Da. Profesor Rudan, jedan od vaših trenutno vrlo ambicioznih projekata je populariziranje biomedicine i znanosti. Jedan ste od autora, zapravo jedini i narator u serijalu kratkih popularnih znanstvenih filmova Preživljavanje priča o globalnom zdravlju. Mi smo ih pogledali i izdvojili smo najzanimljivije dijelove, pa ćemo pogledati zajedno i zapravo ćemo prokomentirati tu vašu inicijativu. Hvala. You'll hear many people talk about justice, about fairness. When it comes to survival on the surface of this planet, there is no justice. There is no fairness. You either survive or you don't. And more than 99% of life forms that ever evolved to float, to swim, to crawl, to just stand, to walk, to run, or to fly around this planet are already extinct. They no longer exist. They were given a window of opportunity, a shot at trying to survive as a species, but they didn't make it to this day. We are among the very, very, very rare survivors. There were many episodes in our history when our ancestors experienced such scares and were left decimated. One of the earliest records was left by ancient Greeks. In the 5th century BC, the plague of Athens, thought to be a form of typhus, claimed some 100,000 lives. But this was merely a warning of much worse times that were looming. In the 2nd and the 3rd century, plagues of Antonin and Cyprian, likely caused by smallpox, killed millions of people in the Roman Empire. And it was going to get worse. In the 6th century, plague of Justinian, thought to be the first bubonic plague, may have claimed up to 30 million souls, killing one in three people living in Europe and the Mediterranean basin. In the middle of the 14th century, bubonic plague hit again, now remembered as the notorious Black Death, and killing more than 70 million people worldwide and more than one in three people living in Europe at the time. In the 16th century in today's Mexico, an epidemic of an unknown disease, likely a viral hemorrhagic fever, smallpox, or both, killed 80% of the native population, ruining the civilization of Aztecs. American Indians, Incas, and Mayas fared no better in the following centuries, and many now believe that the death of more than 90% of the native populations of the New World was caused by Old World diseases, above all smallpox, measles, and flu. Smallpox also led to catastrophic mortality among the native populations of Australia, killing between 30 and 50% of Aboriginal Australians, New Zealand Maori, Hawaiians, and the native population of Easter Islands. But some new diseases were brought from Americas back to Europe too.
Syphilis was introduced to Europe after Columbus's voyages, and it was more frequently fatal than it is today, becoming a major killer in Europe during the Renaissance period. In the 17th century, bubonic plague was causing panic yet again. It hit several cities in Italy before it struck London and Vienna, and reaching Eastern Europe and Russia in the 18th century. Those later outbreaks claimed hundreds of thousands of lives, but fell short of causing devastation at the scale that was seen in the times of Black Death. Between 1816 and 1899, the world has seen six consecutive pandemics of cholera, which killed tens of millions of people from India to China, Russia, Europe, and both coasts of North America. Unexpectedly, an old, fearsome enemy also made its return. The third pandemic of plague started in China in 1855, almost exactly 500 years after the Black Death. It spread to India, where 10 million people died, and then throughout the rest of the world, reaching even as far as San Francisco. Masked by those six waves of cholera and an unexpected return of bubonic plague, another pandemic struck the world at the end of the 19th century. It was a well-known one, influenza. This time, it started in Uzbekistan, became known as the Russian flu, spread literally everywhere, and killed 1 million people. No one could predict at the time that this was an almost gentle announcement of what was to come. In 1914, the World War I broke out. Speaking of the four riders of the apocalypse, this was a rider of the war as no other. It claimed 17 million lives, left further 20 million people wounded, and caused massive devastation. But it got a lot worse. It created perfect conditions for influenza to strike again. This time, a Spanish flu ripped through an exhausted, undernourished, misplaced, and depressed human population as the war ended, killing 75 million people. This was likely the worst case of double blow that we've experienced as a species, and it happened only 100 years ago. Thanks to antibiotics and vaccines which keep us safe, the human population increased from about 1.5 billion at the beginning of the 20th century to 7.5 billion at the beginning of the 21st century. That is five times more humans on the face of the planet, and mainly because we learn how to prevent and treat the most dangerous infections. But how safe are we really? Evo, profesore Rudan, ovo su zaista fascinantni podaci. Podsjetili smo se na tako ogroman broj mrtvih, recimo, donedavno od španjolske gripe. Međutim, dan danas imamo prijepore. Evo, niko nije pozvaniji od vas da o tome govori. Oko toga da li cijepiti ili ne cijepiti, imamo jačanje pokreta protiv cijepljenja. Vidimo da smo praktički masovno umirali u doba kada se to nije radilo. Ne samo mi. Znate, ljudskih vrsta je bilo desetak na ovoj planetu, na ovom planetu, jeli? Ali devet ih je nestalo. Nestali su zato što su ih pokosile razne epidemije. Vi vidite da su i stanovništvo Novog svijeta prije svega dakle, pobile epidemije raznih otočja, aboriđine, indijance. Znači, to je strašno bilo kada su oni dolazili u dodir sa bolestima Evropljana. To su bile masovni pomori. I cjelokupna naša povijest, cijele naše civilizacije je obilježena katastrofalnim, kataklizmičkim tim epidemijama i pandemijama. I gledajte, mi smo tek u zadnjih 100 godina, što je ništa u odnosu na možda milijune godina koliko su ljudi na zemlji, shvatili zašto se to uopće događa i onda smo razvili antibiotike, Aleksandar Fleming, onda Jenner je uveo cijepljenje i antibiotici su ušli u široku primjenu tek 40. godina prošlog stoljeća, znači nisu još niti 100 godina u primjeni.
a cjepiva tek 60-ih godina su počela se po cijelom svijetu širiti. Znači, nemamo ih, jedva da ih imamo 50-ak godina. I sad što se dogodilo? Dramatično se smanjila smrtnost, broj ljudi se povećao 5 puta, kao što vidite, u 100 godina, ali ljudi su zaboravili zašto se to dogodilo i danas se odjednom preko interneta počnu širiti razne glasine. Ima, pazite, jako je komplicirano zašto se to dogodilo. Mogao bih nekoliko knjiga napisati. Koji su to razlozi? Jako su komplicirani ti razlozi. Niz je razloga i oni su svi zajedno počeli međusobno jedan drugoga pojačavati i, nažalost, u jednom velikom nerazumijevanju oni se sad šire. Vi ste svoju djecu naravno cijepili. Ma, apsolutno i bez ikakvog... Mislim, pa to je doslovce kao da propitkujete treba li vam padobran kad skačete iz aviona ili treba vam auto da idete do Splita ili ćete pješačiti. Pa naravno da se može i protiv padobrana možda nešto smisliti ili protiv auta, ali ljudi tu barem vide da je to korisno, pa neće sad raditi nešto protiv toga. Ali za cjepivo se ne vidi da je korisno baš zato što smo svi zdravi. I ljudi su to sad počeli uzimati zdravo za gotovo i dovoditi to u pitanje. Dakle, to je nevjerojatno. Meni je to nevjerojatno, ali nažalost nije nevjerojatno. Sad pokušavamo razumjeti zašto se to dogodilo i zašto se služi. Nakane zapravo i ova produkcija ovih filmova to koje na neki način žele popularizirati znanost i biomedicinu i njene razloge. Apsolutno. Moramo podsjetiti ljude na što je to sličilo. Gledajte, samo su dvije stvari koje možemo napraviti. Možemo šutiti, mi koji nešto o tome znamo, i pustiti ljude da rade što hoće. I onda će se oni prestati cijepiti, umrijet će bez potrebe gomila djece i nakon toga će se svi prestrašiti i opet će onda niko 50 godina neće ništa govoriti protiv cijepiva. Ili možemo pokušati objasniti ljudima, ljudi, dajte, nemojte raditi gluposti, dajte, cijepite djecu i prestanite propitkivati vrijednost toga, jer samo se podsjetite što je i na što je svijet sličio prije, pa ćete vidjeti kad su ljudi, evo ovaš, mislim, u punom zdravlju, kosilo ih je kao snoplje, nije bilo obitelji u kojoj netko ne bi dakle umro od nekakve zarazne bolesti mladi, tako, jel? Znači, toga smo se riješili, ali možda samo privremeno. A vidjet ćete što će se dogoditi ako mikrobi počnu mutirati ili ako se razviju rezistencije na antibiotike, kakva će to biti panika. Pa sjetite se samo u Hrvatskoj kad je bila ona panika ptičje gripe, kako je nestao onaj Tamiflu i svih. Dakle, svi su jako hrabri, ali kad se nešto počne događati, onda odjednom svi... Koji su, recimo, takve vrste strahovi najizgledniji? Te mutacije virusa? Najopasniji su virusi koje nose životinje u raznim dijelovima Rusije, Afrike i tako dalje. Najopasnije je da oni, čak i Azije, tamo jugoistočne, da oni ne skoče, ne mutiraju i skoče na ljude, jer i to da to bude neki virus koji prije nikad nismo vidjeli. Postoji i tekako mogućnost da se nešto tako pojavi i da pokosi jako, jako velik broj ljudi. Znači, to i dan danas ta mogućnost postoji i pitanje je kojom brzinom bismo mi uspjeli reagirati, koliko ljudi spasiti. Ima li znanost uopće sve odgovore? Kamo uopće ide svjetska znanost pa i biomedicina? Nema nikakve, vrlo malo. Mi zapravo jako malo toga uopće znamo. Znate, znanje vam je, ja uvijek kažem, kao nekakav krug kojeg punite cijeli život i onda taj krug je znanje, a ona kružnica to je neznanje. Tako da onda kako se taj krug širi, čovjek sa najviše znanja ima istovremeno i najviše neznanja i on stoji u središtu tog svog kruga i onda se osjeća jako malen ako je taj krug velik. A ako ima malo znanja, onda je taj krug mali, pa se on osjeća važan i velik u tom svom krugu. Ali kako više učite, tako ste shvatite svoj smiješno, bezizlazan položaj malen u tom svijetu u kojem smo se zatekli i ne možete nekako tu drugačije onda to doživljavati. A znanost, nažalost, nema odgovore za puno, puno toga, ali da napreduje velikom brzinom, napreduje. Mislim da smo ušli u jednu novu eru znanosti gdje je kombinacija vrlo preciznih mjerenja, znači tog što možemo mjeriti stvari u prirodi, u kombinaciji sa strahovito jakim računalima i njihovom procesijskom snagom. Dakle, ogromne količine podataka desecima tisuća puta nego što smo navikli u kombinaciji sa 100 ili 1 000 000 puta bržom snagom procesiranja, zapravo nam sada donose neke rezultate i odgovore prije nego što smo uopće stigli postaviti pitanje. Da li će nas zamijeniti jednog dana umjetna inteligencija? Mogu li biti jači od ljudi?
A umjetna inteligencija u svemu što smo do sada već primijenili je potpuno, mislim, mi nemamo nikakvih izgleda u odnosu na umjetnu inteligenciju, i tu je ono što je strah onih koji su na samoj fronti i razvoja toga. Strah je da ako ta umjetna inteligencija razvije svijest, jer mi ne znamo što je svijest niti na kojoj razini. Što je svijest po vama? Ne znamo. Svijest, gravitacija i vrijeme, to su tri možda najveće zagonetke moderne znanosti. To su tri fenomena koje jednostavno ne znamo uopće kako bi ih mjerili i istraživali. Znači, ako umjetna inteligencija u nekom trenutku dobije i razvije svijest spontano, to će biti vrlo opasno za sve nas, jer mi nemamo nikakvih izgleda. Dakle, to je kao da se idete sa digitalnom takmičit ko će bolje pomnožiti dva peteroznamenkasta broja. Nemate nikakve šanse. Dobro, to zvuči fascinantno i zastrašujuće u isto vrijeme. Predlažem da se malo sad od te onako perspektive budućnosti vratimo u sadašnjost. Mi smo razgovarali sa dva vaša suradnika i prijatelja, malo o vašem profilu, osobnosti, pa da vidimo kako vas oni vide, pa ćemo kasnije prokomentirati. Igora sam upoznao prije jedno 20 godina u mom uredu, kad ga je doveo njegov stric, akademik Rudan. Predstavio ga, rekao, ovo je moj nečak Igor, bit će nešto od njega jednog dana. I tu smo počeli suradnju jer Igor postao urednikom jednog od boljih naših časopisa. Prije 20 godina on je bio mladi nastavnik, mladi docent. Držao mi je nastavu, kad sam bio student završnih godina medicinskog fakulteta. Tijekom kasnijih godina on je meni bio mentor za doktorsku disertaciju. On je 3,5 godine stariji od mene, ali nije to opet toliko niti ekstremno neobično da je jedan tako mladi i uspješan čovjek kao što je on. Rano napreduje, rano postane docent i profesor na fakultetu. Što sam od Igora najluđe doživio? Kad ležite doma u krevetu i onda vam u jedan sat zvoni telefon. I onda vas supruga ovako pogleda i ono je Igor, normalno. Igor je najkreativniji negdje od ponoć do 4 ujutro. Onda kad bi mi prijatelji njegovi htjeli ipak malo spavati. Ne? To je osoba koja je jako lucidna, prepuna ideja i koja ima nevjerojatnu lakoću pisanja. A plus i njegova obilna publicistička biografija. On je ekstremno puno radova napisao koji su visoko citirani, a pisao je i lijepu književnost. On je kao mlad čovjek objavio roman 1999. godine, vrlo zanimljiv, vrckast, pitak i čitak. I sad recentno imao novu knjigu koja mu je izašla nedavno na Interliberu. Još uvijek je relativno mlad, ali dakle, prije 20 godina kad je stvarno bio mlad, je okupljao oko sebe ljude, nekoliko godina svega mlađe od sebe, koja je svojim energijom, idejama i radom guro dalje. Kod Igora me najviše fascinira nevjerojatna lakoća pisanja. On je među najciteranijim znanstvenicima u svijetu. Zapravo multitasking. On onako vodi 10 stvari paralelno. I onda se sjeti 11. primi se 11. ko da je jedina. Ali ovih 10 traje i dalje. Mislim, jednako efikasno. Kod Igora me najviše iritira. Teško je uhvatiti, to je čovjek koji 150-200 dana u godini putuje negdje, diljem svijeta. Količina prijedloga, ideja i svega u jedinici vremena, te jedinice vremena nije ono mjesec, tjedan, mislim, nego minut. Da se Igor sretne s Bogom... ja mislim da bi se oni skompali za 5 minuta. Možda bi pitao Boga zašto ljudi ne žive vječno. I onda bi, vjerojatno nakon 5 minuta već njemu Igor govorio kako bi on bolje stvorio svijet kad bi ga ponovo stvarao. Znanstveni rad njegovog života, ne znam čime bi se bavio. Pronalaženjem nekakvog eliksira vječnog života. Ja mislim da ni on sam ne zna. Da Igor može smisliti univerzalno cjepivo, ono bi bilo... Protiv ljudske gluposti. Vjerujem, protiv ljudskog neznanja. Ruđera Boškovića je Igor Rudan vjerojatno nikad ne bi pobjedio u piciginu. Nikad mu picigin nije legao. Igor nije sportski tip, a sport voli kao ono, dostignuća i osobna i kolektivna. Da nestane Hajduka... A on bi navio za neki drugi klub jer njemu je sport fenomen. On bi vjerojatno Hajduk osnovao negdje u škotskoj ligi, s obzirom da živi u Edinburgu i da jako dobro prati škotsku ligu. Kad ne radi, vjerojatno spava, iako ne znam ni kad spava. Voli spavati i sanjariti. A vjerojatno dok spava sanja šta će raditi, pa radi.
Kada bi Igor dobio Nobelovu nagradu, što uopće nije nemoguće, siguran sam da bi veliki dio tih novaca utrošio u nova znanstvena istraživanja u neke humanitarne aktivnosti. Pa ja se nadam na prijatelje. Ali isto tako vrlo moguće u ono što najviše voli konzumirati, to su čokolade, kola i pizza. Mislim da bi ga potrošio na svoju mirovinu. Da može biti nezavisan i da se može baviti onim što želi. Ja vjerujem da je mirovina snova Igora Rudana na jednom mjestu na obali. Mjesto se zove Podstrana. Mirno, lijepo mjesto južno od Splita. Tamo ću ga učiti picigin i tamo možemo provoditi vrijeme. U miru pisanje nekog novog romana ili novih kratkih priča. Prijatelji kažu i znanost i projekti, pa evo čak i pišete romane. I kao mlad čovjek ste napisali roman i sad je nedavno izašla jedna vaša knjiga. Evo ja bih vam, ako smijem, čak i poklonio. To je jedna popularna znanstvena knjiga. Hvala. Vrlo rado ću pročitati. Razmišljanje o znanosti u 21. stoljeću. Točna boja neba. Da. Kakva je ta točna boja neba? To je jedna alegorija koju mi je ispričao jedan dragi moj prvi mentor, ali ostavit ću čitateljima da vide o čemu se zapravo radi. Ali to je zapravo jedna metafora cijele znanosti. Jeli? Ali mislim da sad, znate, kad gledate sve one krasne dokumentarce od Attenborougha o životu na zemlji, onda shvatite da svako živo biće zapravo ima samo dvije uloge. Jedno je da na neki način pomogne potomstvu sljedećoj generaciji da preživi, a onda nakon toga da ih odgoji što bolje da i oni dalje nastave živjeti u tom svijetu. A u svu ovu našu tehnologiju i sve što se događa, ja mislim da je to ipak i dalje ostala nekako naša uloga. Jer gledajte, biološki smo mi još uvijek oni isti ljudi od prije 100.000 godina i tu se nije tako puno promijenilo. Promijenila se tehnologija, promijenio se svijet, ali nisu se promijenili ljudi. Možda moje zadnje pitanje, evo, s jedne strane, život smo vidjeli, nevjerojatno je kompliciran, savršen. Ljudi su u znanosti došli do fantastičnih rezultata. Svašta znamo, svašta imamo. S druge strane, smo tako krhki i prolazni. Je li moguće da je nešto tako čudesno kao što je život besmisleno? Malo prije ste govorili da bi umjetna inteligencija mogla imati svijest. Je li to anulira ideju Boga? Kako vi gledate, recimo, kao znanstvenik na ideju Boga i na smisao života? Ja sam vjernik, ja sam to već puno puta rekao. Zašto? Pa gledajte, imate to čudo, jer kada vi doista razumijete kako svijet funkcionira, kako čovjek funkcionira, kako život funkcionira, vi shvatite da je to jedno neopisivo, nevjerojatno čudo i vi se budite svakog dana fascinirani tim znanjem da uopće postojite. Da, evo, pohvalit ću Ivicu Puljka koji je nedavno napisao jedan krasan kolumnu o tome koliko je uopće nevjerojatno da mi postojimo i čudesno. A onda s druge strane vidite kako ti ljudi svugdje umiru po svijetu, kako je život nevjerojatno krhak i prolazan i zapravo na neki način se čak čini i besmislen. I ta kontradikcija između nečeg toliko čudesnog s jedne strane, a toliko besmislenog s druge strane i prolaznog na neki način, to je ta misterija. I sad, tu misteriju, gledajte, ja ću vam iskreno reći, dakle, nitko ne zna. Nitko ne zna zašto je to tako i ima li to sve nekog smisla ili nema baš nikakvog. Gdje vi vidite smisao? Neki odgovor naslučujete? Pa u ljepoti. Ja vidim ipak svugdje ljepotu. Mi u znanosti znamo da smo na pravom putu kad vidimo da je rješenje lijepo. Kad negdje se zapnete u neku komplikaciju, onda se sve odjednom rasvijetli i spoznate tu eleganciju i tu ljepotu. Ja ne znam zašto bi mi ljudi morali imati osjećaj za eleganciju i ljepotu tih rješenja i otkud nam taj osjećaj. Kao da je to nešto puno veće i od nas osmislilo, napravilo i prije nas i onda se to rasvijetli. I meni je ta možda ljepota u tom radu pokazatelj da ipak postoji neki smisao, da ipak postoji nešto veće što mi ne možemo uopće na nikoj način razumjeti za sada, ali da ovo ima nekog smisla. Mada moram reći da postoji i puno argumenta da nema apsolutno nikakvog i da ovo sve nema baš nikakvog smisla uopće. I sad svako, s obzirom da ne znamo, može izabrati što god želi. Ja nemam apsolutno ništa, kažem, protiv ljudi koji ne vjeruju u baš ništa, osim eto, živi od danas do sutra, pokušaj zgrnuti što više možeš. Ali isto tako, ja sam ipak na strani ovih koji vjeruju da to sve mora imati nekog smisla, makar ne mora, znate, iskreno. Ali
ja vjerujem. Evo, ljepše mi je vjerovat nego što bi mi bilo nevjerovat. Evo, profesor Rudan, hvala vam na ovome nadahnutom razgovoru. Zaista je prošlo u trenu. Mogli bi još možda i 3 emisije snimiti, ali ne znači da nećemo uskoro za par mjeseci ponovo ove neke teme apostrofira upravo s vama. Puno hvala na gostovanju u emisiji u svom filmu. Najljepše vam hvala što ste me pozvali, zbilja. Hvala. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio akademik profesor dr. Igor Rudan. Budite s nama ponovno sljedeći tjedan u utorak u 8 sati. Hvala.